Žena nije dužna služiti roditelje svoga muža, niti njegovu bližnju, ni danju rodbinu. Međutim, žena koja je razumna, dalekovidna, ona neće kazati, nisam dužna, završeno, ne, i odmah to otkači, otpiše i završeno. Ne tako. Radi harmonije braka, radi dobročinstva prema mužu, možeš kupiti srce svoga muža jednim gestom prema njegovim roditeljima. To su njegovi roditelji, on je voli. On ih je dužan služiti. Međutim, ti svojim jednim gestom možeš kupiti njegovo srce i srce njegovih roditelja, njegove rodbine. Radi harmonije braka i tako dalje, da se uradi ponekad čovjek i što nije dužan da uradi, da uradi. Jer ono što si dužan da uradiš, ne možeš ti kupiti ničije srce s nečim što si dužan da uradiš. To je tvoja obaveza, ti onestio, ti to moraš. Muž može kupiti srce svoje supruge zato što je izdržava. Izvim, ti si to dužan. To te Allah obavezao i to je završena priča. Ali možeš kupiti srce svoje supruge ako njenom djetetu, kome si ti oču, kupiš nešto. I te kako možeš kupiti njeno srce? Ili njenoj majci uradiš nekako dobročinstvo, a nisi dužan da je izdržavaš, da ne znam. Ili njenoj braći i sestrama, tazbini, tako dalje. Pa čovjek ne treba gledati samo dužan sam, nisam dužan i crta i znači kod njega je samo crno-bijelo. Ne tako. Može ponekad biti šareno radi koristi i radi harmonije braka.